Ovo su snimke nadzornih kamera Dubrovačkog 3D muzeja. Neobjašnjiva pojava, čudna je i turistima. Hodanje čudne sjene po muzeju snimile su nadzorne kamere prije gotovo tjedan dana. Denis danima pregledava snimku. Jutro smo pregledavali redovito nadzorne kamere i u 7 sati i 6 minuta smo vidjeli jednu pojavu koja nas je sve ostavila zbunjene. Ne možemo ju nikako objasniti, ali nešto se dogodilo u ovome prostoru što smo vidjeli na kamerama. Svako to tumači na svoj način, neko malo neobično, neko ima logično rješenje, ali ostavlja puno prostora za rasprave. Ovo pak nije prvi put da se ovdje događaju neobjašnjive pojave. Bilo je još čudnih neobjašnjivih pojava jer navodno je i glazba se čula ujutro, a znamo sigurno da su svoji uređaji bili pogašeni po završetku radnog vremena. Što je čistačica kad je došla? A čistačica mi više ne dolazi na posao u sklopu radnog vremena. Sada dolazi kada i ostali stižemo. Boji se biti sama sad vremena prije. A je li bilo ovakvih čudnih neobjašnjivih pojava i prije? I kakvih konkretno? Bilo je, ali smo većinom to zato okrivljavali elektroinstalacije, struju, ali sada već neko ima svoje teorije što se događa. Muzej se nalazi u samostanu Svete Klare koji datira iz 13. stoljeća. Nakon Napoleonova osvajanja Dubrovnika, pretvoren je u konjušnicu i skladište streljiva. Ja se osjećam ugodno. Drugi se možda malo manje osjećaju ugodno. Nije vas strah? Ne. Ne, zašto bi mi bilo strah? Što ćete sad napraviti dalje? Koji idući korak? Mi dalje nastavljamo raditi normalno sa svojom sezonom, a ljubitelji ovakvih pojava mogu slobodno doći i pogledati što se događa. Pojava je definitivno neobična. A što je ili tko na ovoj snimci upalio svjetlo u hladnjaku i zašto je radio bilo upaljeno cijelu noć, možda se nikad neće ni saznati.